Zamolio bih vas da pogledate tekst iz druge Petrove poslanice, poglavlje 1, druga Petrova poglavlje 1, čitat ćemo stihove od 16 do 21, strana 279, strana 279, znači druga Petrova poglavlje 1, stihovi 16 do 21. Zamolio bih vas da ustanete. Čitat ćemo Božju riječ. Biblija kaže: jer kad smo vam obznanili snagu i dolazak gospodina našega Isusa Krista, nismo slijedili podmuklo smišljene bajke, nego smo bili očevici njegova veličanstva. Jer je od Boga Oca primio čast i slavu, kad mu je od veličanstvene slave došao ovakav glas: ovo je sin moj ljubljeni, u njemu sam potpuno zadovoljan. Taj glas što je s neba došao, čuli smo i mi koji smo bili s njim na Svetoj gori. Imamo i još sigurniju proročku riječ. Dobro činite što pazite na nju kao na svjetiljku što svjetli na mračnom mjestu, sve dok dane svane i zvijezda danica se ne uzdigne u vašim srcima. Najprije znajte ovo, da ni jedno proročanstvo pisma nije nastalo od bilo čijeg osobnog tumačenja. Jer proročanstvo nekoć nije došlo voljom čovjeka, nego su sveti Božji ljudi govorili poneseni Duhom Svetim. Amen. Amen. Oče nebeski, hvala ti na ove mogućnosti da stanemo pred tebe. Hvala ti na tvoje ljubavi prema nama. Hvala ti na tvome sinu Isusu Kristu. I hvala ti da si nam po njemu omogućio da imamo zajedništvo s tobom. I hvala ti za ovu riječ koju si dao da se zapiše za nas. Hvala ti na tome i hvala ti da znamo da je to istina i da možemo se uhvatiti za tvoju riječ i za tvoju istinu i biti sasvim sigurni u ono što si ti rekao. Hvala ti na tome, gospodine, i molim te da nam blagosloviš ovaj sastanak. Pomogni meni da razumijem tvoju riječ i da ju mogu dobro objasniti. Makni sve moje slabosti i pomogni da večeras kada idemo doma budemo ljudi koji će željeti služiti tebi. Molim te u tvoje sveto ime, ime Isus. Amen. Izvolite sjesti. Ovo je jedan od mojih omiljenih tekstova iz Biblije i ako se sjećate, nekoliko puta smo već čitali ovaj tekst. Ali ovaj tekst je toliko bogat da ga je dobro pročitati često. Jer on nam govori o važnosti čitanja Božje riječi. Koliko je važno za nas kršćane da čitamo Božju riječ. Ne samo da čitamo, nego da vjerujemo ono što piše. Da se uhvatimo za ono što piše. Ovdje Pavo kaže, još imamo i još sigurniju proročku riječ. Vidite, ti ljudi su tamo bili zajedno s Isusom kada je došao glas s neba: ovo je sin moj ljubljeni, u njemu sam potpuno zadovoljan. Čuli su taj glas. Nevjerojatno iskustvo. I ti si možda doživio neko slično iskustvo u svome životu kad ti je Bog progovorio. Možda nisi čuo neki glas, ali si osjetio da to je Bog. I Bog ti je progovorio. I to su prekrasna iskustva. Ali vidite što kaže Petar. Imamo još i sigurniju proročku riječ. Amen. Biblija je još više nego tvoje iskustvo. Amen. Da čuješ Božji glas, Biblija je još uvijek iznad toga. Amen. Ja ne kažem da nekim ljudima Bog ne progovori. Govorim. Ali iskustvo naše ne možemo dizati iznad Biblije. I to iskustvo mora biti u skladu s Biblijom. I danas je žalosno koliko ljudi dolazi i govori: Bog mi je rekao ovo, Bog mi je rekao ono, pa Bog me uputio vamo, Bog me uputio onamo. I onda na kraju
vidiš da to nije u skladu s Biblijom. Kad on kaže, je, Bog me poslao, ne znam, da idem u disko gledat kak đavo djeluje. To mu sigurno Bog nije rekao. Malo sam uzeo primjer ovak malo, kad bi se rekao, karikirani. Ali često puta ljudi govore nešto što nije u skladu s Biblijom. I onda se spravo možemo pitati, jesu li oni čuli pravi Božji glas ili nisu. Neki čuju pravi Božji glas, ali Bog je i danas odabrao jedan jedini način da govori ljudima, a to je kroz svoju riječ, kroz Bibliju. I ova iskustva koje su imali prvi kršćani su na neki način specifična. Zato jer u početku je Bog rekao da će potvrditi znacima i čudesima izraelskom narodu da je Isus Mesija. I svi ti, znači, znakovi su bili dani Židovima. I događale su se velike stvari u ono vrijeme. Ali što se dogodilo? Židovi su dobili znake, Grci su dobili mudrost, a nažalost većina od jednih i drugih je odbacila spasitelja. Nisu ga prihvatili. Nisu ga prihvatili. Grci su tražili mudrost, Židovi su tražili znake. Bog im je dao. Sjetite se, dobro je rekao Isus da ako netko od mrtvih ustane, neće vjerovati. Nažalost, srce čovjeka je ono koje je otišlo daleko od Boga. I ako to srce, kameno srce se ne smekša, ne može čovjek vidjeti sva ta Božja čuda. Ja se često počudim i pitam, pa kako ljudi ne mogu prepoznati Boga u svemu onome što je Bog stvorio? Pogledajte kako je predivno sve stvorio. Pogledajte svemir. Kupite si teleskop, onaj najjeftiniji, pa gledajte s njim malo u dubinu. Pa kad to gledaš, moraš shvatiti da je, da mora postojati stvoritelj. Ne moraš biti jako pametan za to. I dok to sve izračunaš, dok sve vidiš kako to štima i tako dalje, dok malo čitaš o tome. Ali nažalost, zato što su ljudska srca pokvarena, ljudi jednostavno isključuju Boga. I onda su im dovoljni razlozi, bilo što da kažeš, da kažeš da je slučajno ili bilo što, oni će sve drugo prihvatiti, nego da prihvate to da je Bog sve to stvorio. Ali evo, Bog je odabrao način kako se želi objaviti ljudima, a to je kroz svoju riječ. Kroz svjedočanstvo, istinito svjedočanstvo o tome da je Isus došao na ovu zemlju. Isus je povijesna osoba. Isus je osoba koji je živio na ovoj zemlji, o kojoj postoje mnogi zapisi. I od tih zapisa Bog je sačuvao sve te manuskripte do današnjeg dana, da bi ljudi znali da je Isus stvarno živio. I ne samo da je živio, nego da je bio razapet na križu i da je na tom križu otkupio čovječanstvo. Otkupio grijehe svijeta. Da je na tom križu rekao, Bože, predajem svoj duh. I onda kaže Biblija, nastala je tama na zemlji. 3 sata je bila tama. Ili 6, ne znam točno, mislim da je 3, mogu provjeriti. Potpuna tama usred dana. I mnoge, mnoge druge stvari su se događale to vrijeme. I sve je to zapisano.
I ovdje Petar kaže, jer kad smo obznanili snagu i dolazak gospodina našega Isusa Krista, nismo slijedili podmuklo smišljene bajke, nego smo bili očevici njegova veličanstva. Ti ljudi su bili očevici, oni su bili svjedoci, oni su vidjeli svojim očima, čuli svojim ušima. Petar, koji je napisao ovu poslanicu, koju je Bog sačuvao ovih 2000 godina, on je hodio s Isusom 3 godine. On je spavao kraj Isusa, on je ležao kraj Isusa, on je vidio sva ta čuda koja su se događala. I to je zapisao. Kaže, nismo slijedili podmuklo smišljene bajke. Kad smo obznanili snagu i dolazak gospodina našeg Isusa Krista. Ovo je jedina istina. Sve što nije u skladu s Biblijom, svaka religija koja nije u skladu s Biblijom, svaki nauk, svako vjerovanje koje nije u skladu s Biblijom, znate što je? Podmuklo smišljena bajka. Podmuklo smišljena bajka. Ja sam si dao truda, pa sam čitao malo ove indijske vede. Nisam mogao dugo čitati, da priznam, ali da vidim ja što to piše. Podmuklo smišljene bajke. Sve te različite religije. Ima tu i tam nešto ono što bi se moglo primijeniti, neke mudre izreke i tako dalje. Ali sve u službi toga da zavara ljude, da ih prevari, da ih odvede dalje od Biblije. Sve. Mnoge religije imaju neke svoje knjige. Ne znam, čuli ste za Mormone. Oni imaju Mormonovu knjigu. Ne znam. Muslimani imaju Kur'an. Indijske te hinduističke, budističke religije imaju te neke svoje spise i tako dalje. Ali nemojte vjerovati tome. Nemojte vjerovati, vjerujte u Bibliju. Biblija je Božja objava. Bog je odlučio se objaviti kroz Bibliju, kroz Stari i Novi Zavjet. I kad govorimo o Starom Zavjetu, moramo reći da Stari Zavjet isto tako govori o Kristu. Jer je cijela Biblija kristocentrična. Centar Biblije je Krist. I kad čitamo Stari Zavjet, nije nam lako sve razumjeti, ali se moramo itekako potruditi da vidimo gdje je Krist u tome. Što se to odnosi na Krista? Da li je li David slika na Krista? Je li možda, ne znam, Josip slika na Krista? Je li ovaj događaj koji je Daniel opisao u knjizi proroka Daniela o onom, znači, kipu od zlata, srebra, na kraju ima od mjedi i gline, ima stopala. Gdje je tu Krist? I kad na taj način čitamo Stari Zavjet, onda nam može biti jasniji i možemo ga razumjeti. Ponekad ne vidimo možda, ponekad čitamo one zakone, čine nam se suhoparni, okrutni. Ali tu možemo naći sve što upućuje na Isusa. Žrtvovanje. Neki kažu, ovi ti prijatelji životinja, oni bi rekli, joj, kako je to bilo okrutno ubijati tamo janje ili jarića maloga za žrtvu Bogu. Da je to okrutan čin. A u stvari, to janje je simbol na Isusa Krista. Evo jaganca Bože koji odnosi grijeh svijeta. Prolivena krv simbolizira tog janjaca, simbolizira Isusovu prolivenu krv.
I mnogi se zgražaju nad tim, kaže kakav je to Bog koji dozvoli da njemu žrtvuje. To je bila slika. Mi danas više ne trebamo žrtvovati, jer je Isus Krist već žrtvovan. Ali u Starom Zavjetu je to bilo nužno, jer je to bila slika na Isusa, da bi ljudi u tome prepoznali. I da se ispuni cijeli Stari Zavjet. A Stari Zavjet kaže, bez proljevanja krvi nema oproštenja grijeha. I cijeli Stari Zavjet stvari govori o dolasku Krista i onome što će Krist učiniti za nas. Već se to nazire u Starom Zavjetu. I Bog je pripremao svoj narod da to prepozna. I nažalost dogodilo se to da nisu prepoznali. Kaže Biblija da ga nisu prepoznali starješine, glavari, svećenički, pismoznanci, oni koji su se bavili proučavanjem, prepisivanjem Starog Zavjeta. Na kraju nisu prepoznali. Jer su samo razumjeli slovo zakona Mojsijevog, a nisu razumjeli duh zakona. Duh Mojsijevog zakona je ljubav. Neki kažu, kako je bilo to okrutno kad su oni morali kamenovati, ne znam, tamo nekog koji je učinio preljub. Nije to bilo okrutno. To je bio izraz Božje ljubavi. Samo, nažalost, do toga moraš doći da to možeš razumjeti. A živimo u ovom svijetu koji je protiv Boga. I koji ne želi kazniti grijeh. To mi je problem. Želim vam za večeras dati kratko tri stvari koje nam mogu pomoći u našem kršćanskom životu. Prva stvar, vjerojatno ste upoznati s njom, ali dobro je ponoviti. Svaki kršćanin koji želi da njegova vjera raste, mora znati da je Biblija Božja riječ, te da je potpuno i konačno otkrivenje Božje volje za čovjeka. Ovo malo zvuči službeno, ali to je istina. Božja riječ je potpuno i konačno otkrivenje Božje volje za čovjeka. Bibliji ne možemo ništa dodati, niti ne možemo od nje ništa oduzeti. Pogledajte u 2. Timoteju, poglavlje 2, stihovi 1 i 2. Druga Timoteju. A, to nije to, sam malo. To je druga Timoteju 3, 16 i 17. Druga Timoteju 3, 16 i 17. Biblija kaže, svako je pismo od Boga nadahnuto i korisno za nauk, za ukor, za popravljanje, za upućivanje u pravednost, da čovjek Boži bude savršen, opremljen za svako dobro djelo. Pismo, Sveto pismo je od Boga nadahnuto i korisno je za nauk. Nauk je važan. Naša vjerovanja dolaze iz Biblije. Ono što mi vjerujemo kao kršćani treba doći iz Biblije. Biblija, smo rekli, tumači se Biblijom. Znači, Sveto je pismo nadahnuto, znači kao prvo, to nije ljudsko pismo, to je Božje pismo. Božje pismo upućeno tebi i meni. I ono, znači to nam je jasno, da je to Božje pismo, da je to Božja riječ. I ono je korisno za nauk. Svaki nauk koji nije u skladu s Biblijom nije od Boga. Kroz Bibliju možemo prosuditi koji nauk je od Boga, a koji nije.
To nam je jedini kriterij. Nešto kaže neki pastor, nešto kaže neki svećenik, nešto kaže neki papa, nešto kaže, ne znam, neki biskup, nešto kaže neki predsjednik Saveza baptističkih crkava, ne znam kak se zove, nego ono što piše u Bibliji. To je naš jedini autoritet. Iz Biblije dolazi nauka. I ono je korisno za nauku. Korisno je i za ukor, kaže Biblija. Božja riječ nas kori. Božja riječ nas kori. Božja riječ nije ona koja će ti govoriti, joj, ti si jako dobar, sve u redu s tobom. Kad malo ozbiljnije čitaš Bibliju, ono je kao ogledalo. Kad se pogledaš u to ogledalo, onda vidiš mnoge nedostatke. Da se nikad ne pogledaš ogledalo, ne bi nikad znao kakav si. Znate onu priču o onom ženskoj koja je bila poglavica u jednom selu. To ste čuli kad? To sam vam pričao. Bila je jedno pleme indijansko u Amazoni i oni su još imali matrijarhat. Znači kad je žena bila poglavica. Ona je bila glavna. I došli su kolonizatori tamo i u početku su oni razmjenjivali stvari, znači s tim plemenima i tako dalje. I onda su došli do tog plemena i onda su išli stati pred poglavicu i onda su, ona je pitala, što imate, što ste mi donesli. I sad su ovi donesli nekakve te ogrlice, to su stavili pred nju i između ostalog su stavili ogledalo. I rekli su, evo, ovo je ogledalo. I ona je uzela ogledalo, pogledala se ogledalo i bacila. Rekla je, to ne želim. I to ogledalo se razbilo u 1000 komadića. A ta žena je izgledala užasno. Bila je prljava, ružna i tako dalje. I ona kad se pogledala, to ogledalo bacila. Rekla, ne, to nešto nije u redu, bacila. Nije htjela. To je dobar primjer. Moji kršćani uzmu Bibliju, počnu čitati, onda počnu otkrivati, onda bace. Mnogi nekršćani uzmu Bibliju, počnu čitati, Bog im počne govoriti, kad vide da nešto trebaju promijeniti, onda bace tu Bibliju. Ne žele više. Da. Da. U svakom slučaju, Biblija je kao gledalo. Jer te ona kori. Ona te kori. Ona ti govori kakav si u stvarnosti. E, sad dalje kaže, Biblija ne ostaje samo na tome da te kori. Nismo mi ovdje u crkvi da kažemo, joj, ti si takav, ti si takav, ti si takav. Pa znamo da smo svi takvi kakvi jesmo, loši, budemo iskreni. Ali Biblija ima rješenje. Biblija nije samo korisna za ukor, nego je korisna za popravljanje. Dobra vijest. Rič se može popraviti. Moguće? Nije moguće. Moja supruga bi rekla, nije moguće. Ali Božja riječ kaže da je moguće. Bog te može popraviti. Nitko te na ovom svijetu ne može popraviti. Jedino Bog. Jedino Bog tu snagu ima da te promijeni, da te preoblikuje, da te izmodelira, da promijeni čak tvoj karakter, tvoj temperament. To Bog može. I znate kako to Bog radi? Radi kroz svoju riječ. E kaže Biblija, Sveto pismo je korisno za popravljanje. Ako želiš se popraviti, evo načina. Biblija. Čitaj Sveto pismo. Uči. Živi. Bog će te popraviti. I još kaže, za upućivanje u pravednost. Da nam Bog pokaže što je pravedno. Mi, još da budemo iskreni, ne razumijemo se potpuno u dobro i zlo, u pravednost.
Ali ne pravednost ljudsku, nego pravednost Božju. Da nas Bog uputi što je to pravedno, što je to dobro. Mi ponekad ne znamo što je dobro. I Bog nas tu treba uputiti što je dobro. I tu nam treba opet njegova riječ. Zašto? Da čovjek Božji bude savršen, opremljen za svako dobro djelo. Cilj svega toga je da na kraju budemo opremljeni za svako dobro djelo. Znači, ne ostaje samo na teoriji, onda idemo na praksu. Teoriju smo naučili, sad imamo praktično, na praksu idemo. A to je, opremljeni budemo za svako dobro djelo. Da možemo činiti dobra djela. I kad činimo ta dobra djela, da ih ne činimo radi svoje slave, nego da ljudi proslave Oca vašega koji je u nebu. Kad ljudi vide vaša dobra djela. Znači, točka broj 1. Svaki kršćanin koji želi rasti u vjeri mora znati da je Biblija Božja riječ, te da je potpuno i konačno otkrivenje Božje volje za čovjeka. Biblija je Bogom nadahnuta i znači čitali smo, na taj način mi možemo rasti u vjeri. Druga, kršćani koji žele rasti trebaju tražiti pomoć u razumijevanju Biblije od ljudi koji su prihvatili Bibliju kao jedini autoritet i ono što poučavaju dolazi iz Biblije. Znači, dolazimo do crkve. Isus Krist je utemeljio crkvu. Što znači crkva? Crkva znači skup pozvanih na jedno određeno mjesto u jednom određenom vremenu. Mi smo danas ovdje i mi smo danas crkva. To je crkva. Crkva nije zgrada, crkva nije institucija, crkva nije hijerarhija, crkva su ljudi koji su došli na jedno mjesto, koji su pozvani iz svijeta i došli na jedno mjesto da štuju Boga, da uče od Boga i da druže se zajedno, da poučavaju jedan druga, hrabre jednog druga i tako dalje. To je crkva. I onda vidimo kroz to Bog želi poučiti svoj narod, svoje riječi. Bog je neke postavio za učitelje. Kaže Biblija da je Bog postavio neke ljude za učitelje. Neke ljude koji su stari u vjeri i koji se drže Biblije, Bog ih je postavio da bi mogli poučavati druge. I to je normalno. To kaže Pavao Timoteju. Znači, to je sad onaj stih koji sam prije rekao. Znači, to je onaj stih iz druge Timoteju, poglavlje 2. Druga Timoteju, poglavlje 2. Stihovi 1 i 2. Biblija kaže: Ti dakle, sine moj, budi jak u milosti koja je u Kristu Isusu i ono što si čuo od mene među mnogim svjedocima. To isto predaj vjernim ljudima koji će biti sposobni i druge poučiti. Vidite, Pavao poučio Timoteja, Timoteo je poučio vjerne ljude koji će biti sposobni druge poučiti. Vi ste došli ovdje da nešto naučite da bi mogli druge poučiti. To je cilj. Cilj je da rastemo u vjeri. Cilj je da, evo, brat Anđelko druge poučava. Da otvori kućnu grupu i poučava tamo ljude iz Biblije. Brat Alen, brat Dražen, brat Antun. Znači, kroz određeno vrijeme učimo i onda postanemo sposobni poučavati druge. To je Božji plan. I zato je to važno da
dolazimo u crkvu i da učimo od onih koji je Bog postavio za učitelje, da bi mi bili sposobni poučavati druge. I treća stvar koju vam želim danas reći, to je isto ono kruna svega, a to je da kršćani koji žele rasti u vjeri trebaju prakticirati svoju vjeru. Mi trebamo svoju vjeru provoditi u praksi. Znači, kad smo opremljeni za svako dobro djelo, da izvršavamo i činimo ta dobra djela. Naravno, ta dobra djela, znate što znači? Nisu to samo djela milosrđa, kak mi odmah pomislimo. Nego to znači živjeti po Božoj riječi. To znači dobra djela. Dobro djelo je živjeti u skladu s Božom riječi. Dobro djelo je govoriti kako Biblija kaže. Dobro djelo je odjevati se kako Biblija kaže. Dobro djelo je svjedočiti onako kako Biblija kaže. I mnoge tih stvari, znači, Biblija govori. I to Jakov jako dobro kaže, da ne čitamo sad, to je druga poslanica, stih 26, vjera bez djela je mrtva. Mi trebamo svoju vjeru pokazati djelima. Nismo spašeni po djelima, nego smo spašeni milošću. Spašeni smo po vjeri, ali svoju vjeru drugima pokazujemo po djelima. Djela neće nikog spasiti, ali kroz djela će drugi vidjeti naša dobra djela, da smo mi spašeni. I još jedan stih za kraj koji bi želio podijeliti, a to je iz Evanđelja po Ivanu, poglavlje 7. Kada Isus govori koliko je važno izvršavati volju Božju. Stih 17. Odnosno, čitat ćemo, ajde, možemo čitati od 14 do 18. Biblija kaže: i sredinom svetkovine Isus je uzišao u hram i poučavao. A Židovi su se čudili govoreći: kako ovaj poznaje pisma, a nije učio? Isus im je odgovorio i rekao: moj nauk nije moj, nego onoga koji me je poslao. Ako tko hoće izvršavati volju njegovu, znaće je li taj nauk, znaće je li od Boga, je li taj nauk, znaće za taj nauk je li od Boga, ili ja sam od sebe govorim. Tko sam od sebe govori, traži svoju slavu, a tko traži slavu onoga koji ga je poslao, taj je istinit i u njemu nema nepravednosti. Ključni je ovaj stih 17. Ako tko hoće izvršavati volju njegovu, ovdje Isus govori o svom nebeskom Ocu, znaće da je taj nauk, znaće za taj nauk je li od Boga ili ja sam od sebe govorim. Dakle, kada izvršavamo volju Božju, onda prepoznajemo Božji nauk. Onda prepoznajemo biblijski nauk. Onda znamo da je Isus nauk od Boga. Da Isus ne govori samo od sebe, nego govori riječi Božje. Da bi, drugim riječima, da bi mogli u potpunosti razumjeti Bibliju, Isus ovdje kaže da trebamo izvršavati volju Božju, volju nebeskog Oca. Izvršavanje Božje volje donijet će nam blagoslove u životu i donijet će nam razumijevanje Božjeg nauka. To su jako važne stvari. Vrlo jasno je postavljeno sve. Ako živiš po Božjim principima, po Božjim uputama, imat ćeš blagoslovljeni život. I ne samo da ćeš imati blagoslovljeni život, ti ćeš razumjeti u potpunosti Božji nauk. I u tome vidim jedan problem danas, kad ima jako puno tih raznih teologa koji proučavaju Bibliju, pišu knjige,
ali ne žive kao što Biblija kaže, ali ne izvršavaju volju Božju. I onda naravno sve te njihove knjige koje su napisale padaju u vodu, jer Biblija kaže da oni ne razumiju u potpunosti Božji nauk. To piše u Bibliji, to nisam ja izmislio. I zato budimo oprezni kada čitamo nekakve knjige. Prvo moramo znati tko je napisao. Često puta je teško znati. Ne možeš ti poznati svakog čovjeka koji je napisao knjigu. I možda ta knjiga zvuči dobro, ali možda nije dobra. Zato je najbolje da čitamo Bibliju, da čitamo knjige od provjerenih autora koji su svojim životom pokazali da su nešto napravili za Boga. I to će nam pomoći. Naravno, ne želim isključiti ulogu Duha Svetoga. I Duh Sveti nam može pomoći da razumijemo i da nam pokaže, da nas presvjedoči ako nešto nije u redu sa određenim naukom. Jer danas imamo vjetrove raznih nauka koje dolaze iz ove i iz one strane i moramo kao kršćani biti jako oprezni. I nek nam Bog pomogne da evo ove tri stvari primijenimo u našem životu, a to je da razumijemo da je Božja riječ Biblija. Potpuno i konačno otkrivenje Božje volje za tebe i mene. Da dolazimo u crkvu, da učimo od ljudi koje poznajemo i koje znamo, koje vidimo. Naravno, niko nije savršen, svi mi imamo mane, ali bar oni da se trude živjeti u skladu sa Božjom riječju. I da bi u takvoj crkvi, zdravoj biblijskoj crkvi, mogli duhovno rasti. I treća stvar, mi sami prakticirajmo sve ono što piše u Bibliji, držimo se svih uputa, imat ćemo blagoslovljeni život i to će nam pomoći da u potpunosti razumijemo Bibliju. Amen.